Mala sirena. Daleko na pučini more je plavo poput latica najljepšeg različka, bistro je kao najprozirnije staklo, a tako je duboko da se ni jedno sidro ne može spustiti do dna. Mnogo bi crkvenih zvonika trebalo postaviti jedan na drugi da se od morskog dna dopre do površine, a upravo tu žive morski ljudi. No nemojte misliti da se dno sastoji od pustoga bijeloga pijeska, jer uopće nije tako. Ondje dolje raste krasno drveće, a ima i raslinja s tako osjetljivim stabljikama i lišćem da ih najmanji pokret vode tjera da se ubijaju i lelujaju kao da su živi. Kroz grane im povremeno prhnu male i velike ribe, kao što se ptice na kopnu vinu u zrak. U najvećoj dubini uzdiže se palača morskoga kralja. Zidovi su načinjeni od koralja, a dugi šiljati prozori od najčistijega su jantara. Krovi od školjaka čančica koje igra valova otvara i zatvara. Lijepo ih je vidjeti, jer u svakoj se školjci smjestio po jedan sjajni biser, a i sama bi se kraljica ponosila kad bi joj krunu krasio koji od tih bisera. Morski kralj već je mnogo godina bio udovac, a kuću mu je održavala stara majka. Bila je to mudra stara dama, no možda se odviše dičila svojom kraljevskom krvi, pa je na repu uvijek nosila 12 oštriga, a ostali pripadnici plemstva smjeli su nositi samo po 6. S tom iznimkom bila je hvale vrijedna osoba i vrlo se dobro brinula o unukama, malim morskim kraljevnama. Bilo ih je 6 i sve su bile lijepe, no najmlađa je bila najljupkija od svih. Koža joj je bila glatka i besprijekorna kao ružina latica, a oči plave kao najdublje jezero, no kao i sve druge sirene nije imala noge, nego joj je tijelo završavalo ribljim repom. Po cijeli dan bi se igrala u prostranim sobama palače u kojima je iz zidova raslo živo cvijeće, a kad su veliki jantarni prozori bili otvoreni, ribe su jurile amo tamo poput lastavica u gornjemu svijetu, jele su kraljevnama iz ruke i dopuštale im da ih miluju. Uz dvorac je bio veliki park s drvećem tamno plave i plameno crvene boje. Plodovi na drveću presjavali su se kao zlato, a cvijeće je svjetlucalo poput plamičaka među titravim lišćem. Tlo je bilo od najfinijega pijeska, no plavo poput gorućeg sumpora. Sve je bilo prožeto plavom bojom, pa ne biste pomislili da ste na morskom dnu, nego visoko u zraku, a iznad i ispod vas je nebo. Kad je more bilo mirno, gledajući gore mogli ste nazriti sunce, nalik na rumeni cvijet s kojega se slijevala svjetlost. Svaka mala kraljevna imala je svoj komadić vrta u kojem je mogla saditi sve što je palo na um. Jedna od njih cvjetnu je gredicu uredila u obliku kita, a druga u obliku sirene što je bila i sama. No najmlađa je na svojoj gredici oblikovala krug ispunjen cvijećem koje je sjalo crvenom bojom kao sunce. Ta kraljevna bila je čudno dijete, tiha i zamišljena. U vrtovima njezinih sestara bilo je raznih predmeta što su ih donijele s brodskih olupina, ali u vrtu male sirene stajao je samo kip pristala dječaka, izrađen iz čistoga bijelog mramora, a potonuo je na dno kad je brod koji ga je nosio pretrpio brodolom. Kraj toga kipa posadila je žalosnu vrbu, crvenu poput ruže, koja je ubrzo izrasla dovoljno visoko da zasjeni kip svojim spuštenim granama. U igri ljubičastih sjena na modromu pijesku izgledalo je kao da se kip i drvo grle. Kraljevna je najviše voljela slušati priče o gornjemu svijetu, a stara baka morala je uvijek iznova pričati sve što je znala o brodovima, gradovima, ljudima i životinjama. Najmlađe se kraljevne najviše dojmilo kad je čula da u gornjem svijetu cvijeće miriše, jer na dnu mora cvjetovi nisu imali nikakva mirisa. Voljela je slušati o zelenoj šumi i kako divno pjevaju ribe koje plivaju među granama. Baka je ptice zvala ribama jer inače je princeza koja nikad nije vidjela pticu ne bi razumjela.
Kad ti bude 15 godina, govorila bi baka, i ti ćeš moći zaplivati, sjediti na stijenama u mjesečevoj svjetlosti i gledati kako plove veliki brodovi. Ako se budeš usudila, moći ćeš se dovoljno približiti obali da vidiš šume i gradove. Sljedeće će godine najstarija sestra navršiti 15. Dobna razlika među sestrama bila je godinu dana, pa će najmlađa morati čekati punih 5 godina na dopuštenje da otpliva i pogleda gornji svijet. No svaka je sestra obećala drugima da će se nakon svoga prvog dana na površini vratiti i pričati o svemu uzbuljom što je vidjela. Baka im nije ni izdaleka dovoljno ispričala, toliko su toga željele znati. Nijedna od njih nije tako čeznula za odlaskom na površinu kao najmlađa sestra, koja je bila vrlo tiha i zamišljena, a upravo će ona morati najduže čekati. Mnogu je noć stajala na otvorenom prozoru i gledala kroz tamnu plavu vodu. Mogla je razaznati mjesec i zvijezde, iako su se pod morem dojmali blijedi i mutni. Kad bi iznad nje prošao crni oblak, znala je da je to kit ili brod koji plovi površinom, a putnici i posadani ne sanjaju da ljubka sirena iz dubine prema njima pruža bijele ruke. Najstarija sestra navršila je 15 godina i smjela je otplivati na površinu, a vratila se sa 100 priča. Rekla je da je, kad je more mirno, najljepše od svega ležati na pješčanom sprudu pod mjesečevim zrakama i gledati svjetla lučkoga grada preko mora koja titraju kao zvijezde, a čuje se glazba i buka ljudi i kola. Voljela je sve to gledati i slušati. Vidjela je crkvene zvonike i čula zvona. Čeznula je otići onamo, no znala je da to nikad neće moći. Najmlađa kraljevna upijala je svaku njezinu riječ. Kasno navečer, dok je stajala na otvorenom prozoru i gledala gore kroz vodu, tako se udubila u razmišljanje o gradu da joj se učinilo da čuje crkvena zvona. Sljedeće je godine druga sestra stekla slobodu. Isplivala je na površinu upravo kad je sunce zalazilo, a prizor je bio tako zanosan da bi ga teško mogla opisati. Pričala je da je cijelo nebo blistalo zlatnim sjajem, a oblaci nije mogla naći riječi da opiše njihovu ljepotu, dok su plovili iznad nje, prošarani rumenom i ljubičastom bojom. Jato divljih labudova letjelo je prema suncu koje je zapadalo kao da nad morskom površinom lebdi bijeli veo. Plivala je za njima, ali kako je sunce zalazilo, tako je i prizor mora, neba i oblaka tamnio. Treća je sestra bila najsmijelija od svih. Uzvodno širokom rijekom otplivala je ravno u unutrašnjost. Vidjela je zelene brežuljke prekrivene vinogradima, udaljenim dvorcima i imanjima skrivenim u šumama. Čula je ptičji pjev, a sunce je tako jarko sjalo da je često morala zaroniti kako bi rashladila lice koje ju je peklo. U malom zaljevu naišla je na skupinu djece koja su se brčkala u vodi i to potpuno goli. Ali kad se sirena pokušala poigrati s njima, prestrašeno su pobjegli. Onda je došla neka crna životinja. Sirena nije znala da je to pas i tako ljutito lajala na nju da se uplašila i otplivala na pučinu. Ali nikad neće zaboraviti te veličanstvene šume, zelene brežuljke i dragu djecu koja su pokušavala plivati u vodi iako nisu imali riblje repove. Četvrta sestra nije bila tako hrabra. Držala se podalje od obale, pa je pričala da nema ništa ljepše od otvorena mora, kad nadaleko nema ničega, a nebo nad glavom nalik je na golemo stakleno zvono. Vidjela je brodove, ali tako daleko da su joj se činili poput galebova. Plivala je s delfinima koji su po njezinoj želji izvodili salto i s golemim kitovima koji su u zrak prskali vodene mlazove poput vodoskoka. Rođendan pete sestre bio je zimi, pa je vidjela nešto što ni jedna druga sestra nije doživjela. More se dojmalo posve zeleno, a u njemu su plivali veliki ledeni bregovi. Izgledali su poput bisera, no svaki je bio viši od crkvenog zvonika. Oblici su im bili vrlo neobični, a svjetlucali su poput dijamanata. Sjela je na jedan od najvećih, a svi su pomorci prestrašeno skretali brodove dok su prolazili pokraj ledenoga brijega na kojemu su sjedila sirena, dok joj duga kosa lepršala na vjetru.
navečer je počela oluja. Tamni valovi visoko su dizali ledene bregove, a munje su ledova sjavale crvenim sjajem. Mornari su smotali jedra i užasnuti čekali da oluja prođe, no Sirena je mirno sjedila na ledenom brijegu i gledala kako plave munje vijugaju sve do svjetlucave morske površine. Kad je koja sestra po prvi put smjela otplivati na površinu, očaralo ju je mnoštvo novih, prekrasnih prizora, no kad su dovoljno odrasle da same plivaju kamo žele, ubrzo ih to više nije zanimalo, pa su se uvijek poželjele vratiti kući. Po njihovom mišljenju, oceansko dno bilo je najljepše mjesto na svijetu. Ipak, uvečer su se sestre često uhvatile za ruke i zajedno isplivale na površinu. Imale su divne glasove, ljepše i zanosnije od ljudskih, a kad je fijukala oluja pa su pomislile da bi koji brod mogao potonuti, plivale bi ispred njega i pjevale o mnogim čudima koja mornare čekaju na morskom dnu. Pjesmom su pomorcima slale poruku da se ne boje potonuća, no oni zbog fijuka oluje nisu mogli razaznati riječi, a očaravajuće prizore o kojima su pjevale morske kraljevne ionako nikad nisu ugledali, jer kad je brod potonuo, posada se utopila, pa su samo mrtvi stizali do palače morskoga kralja. Kad bi djevojke, držeći se za ruke, otplivale na površinu, njihova sestrica ostajala je posve sama. Vidjevši ih kako odlaze, zaplakala bi, no Sirene nemaju suza, pa zato još više pate. Da mi je barem 15 godina, uzdisala je. Znam da će mi se vrlo svidjeti gornji svijet, a i ljudi koji ondje žive. Jednoga je dana na posljetku navršila 15 godina. Evo, napokon te puštamo samu, reče stara baka. Odjenut ću te kao i tvoje sestre. U kosu je stavila vijenac bijelih ljiljana, a svaka latica bila je napola biser. Kako bi pokazala da je mala Sirena kraljevna, na rep joj je stavila 8 oštriga koje su se ondje čvrsto uhvatile. To boli, požali se Sirena. Za ljepotu moraš nešto i propatiti, pouči je baka. Kraljevna bi teški biserni vjenčić rado zamijenila crvenim cvijećem iz vrta, koje joj je bolje pristajalo, no nije se usudila. Doviđenja, pozdravila je i počela se dizati kroz vodu lako poput mjehurića. Kad je stigla na površinu, sunce je upravo zalazilo. Oblaci su još bili obojani ružičastom i zlatnom svjetlošću, a na blijedo ružičasto nebu jasno je blistala sjajna večernja zvijezda. Zrak je bio blag i svjež, a more savršeno mirno. U blizini je ugledala brod s 3 jarbola. Bilo je razvijeno samo jedno jedro, jer nije bilo ni daška vjetra, a mornari su besposleno sjedili u snasti. Odozdo, s palube, dopirali su glazba i pjesma, a kad se smračilo, na brodu su upalili 100 svjetiljki koje su bile nalik na sjajne zastavice. Mala Sirena otplivala je do okrugloga brodskog prozorčića, a valovi su je podigli, pa je unutra mogla vidjeti otmjeno odjevene ljude. Najzgodniji od svih bio je mladi kraljević posve tamnih očiju. Navršio je 16 godina, pa su mu priredili rođendansku proslavu. Mornari su plesali na palubi, a kad se kraljević pojavio, u nebo su ispalili 100 raketa koje su noćnu tamu pretvorile u danje svjetlo. Mala Sirena se uplašila i brzo zaronila pod površinu, ali je obrzo opet izronila. Nikad nije vidjela vatromet, pa joj se činilo da s neba padaju zvijezde. Vrtjela su se velika sunca, plamene su ribe letjele noćnim nebom, a sav taj sjaj odražavao se u jasnom ogledalu mora. Brodska je paluba bila tako jarko osvjetljena da ste mogli vidjeti svako uže. Kako je mladi kraljević bio zgodan. Smješkao se, smijao i sa svima se rukovao, a muzika je odzvanjala u noći. Bilo je već kasno, ali mala Sirena nije mogla odvojiti pogled od broda i od zgodnoga kraljevića. No onda su pogasili svjetiljke, rakete više nisu letjele, a i topovi su utihnuli. Duboko pod morem čuo se šumor i gunđanje. Mala Sirena još se njihala gore dolje na valovima kako bi mogla gledati u kabinu. Brod je brže zaplovio, a mornari su razvili i druga jedra.
valovi su postali kraći i snažniji, počeli su se skupljati oblaci, a u daljini su sjevnule munje. Spremala se oluja. Spustili su jedra, a brod su bacali golemi valovi koji su se uzdizali poput planina visoko iznad jarbola. Brod je bio nalik na labuda koji zaranja u dolci između valova, a onda plovi visoko na njihovim vrhovima. Mala sirena ushićeno je gledala prizor jer oluju je smatrala vrlo zabavnom, ali mornari nisu bili ni najmanje ushićeni. Brod je škripao i pucketao, a jaka i drvena građa podrhtavala pod udarcima razbješnjelih valova. Odjednom se glavni jarbor prelomio poput grančice, brod se prevrnuo na stranu, a voda je nahrupila u tovarni prostor. Sad je mala sirena uvidjela da su mornari u opasnosti, a i sama se morala čuvati dasaka i komada olupine koji su plotali u vodi. Tako se smračilo da ništa nije vidjela, a onda je sjevnula munja pa je mogla razabrati očajne prilike na palubi. Svatko se nastojao sam spasiti. Prestrašenim pogledom tražila je mladoga kraljevića i ugledala ga je upravo kad se brod raspao i potonuo. Na trenutak se obradovala jer pomislila je da mladić sada dolazi k njoj, ali onda se sjetila da ljudi ne mogu živjeti u vodi i da kraljević u palaču njezina oca može doći samo kao truplo. Ne smije umrijeti! Bacila se naprijed, ne marići za grede koji su plutale i prijetile da je zdrobe, pa je ponovno i ponovno zaranjala u divlje valove dok nije našla kraljevića. U uzburkanom se moru jedva mogao održavati na površini, a ruke i noge već su mu se umorile. Zatvorio je lijepe oči i sigurno bi se utopio da mu mala sirena nije došla u pomoć. Držala mu je glavu nad vodom i pustila da ih valovi nose kamo hoće. Do jutra je oluja prestala. Od broda nije ostalo ni traga. Činilo se da je veličanstveno crveno sunce koje je izronilo iz valova mladićevo lice obdarilo daškom života, iako su mu oči još bile zatvorene. Sirena mu je ljubila čelo i milovala mokru kosu. Pomislila je da je kraljević vrlo nalik na mramorni kip u njezinu vrtu. Ponovno ga je poljubila i svim srcem poželjela da preživi. Pred sobom je ugledala kopno i visoke plave planine sa snježnim vrhovima. Dolje uz obalu protezale su se zelene šume, a bila je tu i mala bijelo obojena zgrada, no sirena nije znala je li to crkva ili samostan. U vrtu su rasla stabla naranči i limuna, a kraj vrata su se dizale visoke palme. Uz obalu je bila mala uvala, pa je sirena sa zgodnim kraljevićem zaplivala prema njoj i položila svoj teret na bijeli, suncem obasjani pijesak, pazeći da mladićeva glava bude izvan vode. S građevine su zazvonila zvona, a nekoliko mladih djevojaka izašlo je u šetnju vrtom. Mala sirena otpliva do stijena koje je zapljuskivala pjena i sakrije se iza njih čekajući da netko dođe i pomogne jadnom kraljeviću. Ubrzo je naišla mlada djevojka. Trgnula se kad je vidjela utopljenika, no samo se nakratko usplahirila, a onda je otrčala po pomoć. Sirena je vidjela kako je kraljević došao k sebi i nasmiješio se onima koji su ga okruživali. Njoj se nije nasmiješio, jer nije ni znao da ga je spasila. Oboze je osjećaj ispražnjenosti. Kad su ga odveli u bijelu zgradu, zaronila je u vodu i tužno se vratila u očevu palaču. Oduvijek je bila tiha i zamišljena, a sad je ta njezina osobina postala još izraženija. Sestre su ispitivale što je vidjela za vrijeme svoga prvog izlaska na površinu, ali nije htjela pričati o tome. Mnogo se puta, uvečer i ujutro, vraćala na mjesto na kojem je ostavila kraljevića. Gledala je kako voće u vrtu dozrijeva i kako ga beru, vidjela je kako se s planinskih vrhova topi snijeg, ali nijedanput nije ugledala kraljevića pa se kući vraćala još tužnija nego prije. Kako bi se utješila, sjedila bi u malom vrtu, a rukama bi ogrlila krasni mramorni kip koji ju je jako podsjećao na kraljevića. Više se nije brinula za cvijeće, pa je divlje raslo i zaplelo se, a onda se počelo tako penjati i ispreplitati da je zastrlo svjetlost koja je padala u vrt. Kad na posljedku više nije mogla izdržati,
Sve je ispričala jednoj od sestara, pa su ubrzo sve doznale, ali nikome nisu rekle, osim nekolicini sirena koje su vijest prenijele samo najboljim prijateljicama, a upravo je jedna od njih otkrila tko je Kraljević. I ona je vidjela rođendansku zabavu na brodu, a znala je odakle je Kraljević i gdje mu je kraljevstvo. Dođi, sestrice, pozvale su je ostale sirene, pa su ispreplale ruke jedna drugoj oko ramena i isplivale na površinu pred prinčevu palaču, koja je bila izgrađena od svijetlo-žutog kamena s velikim mramornim stubištima, a jedno od njih spuštalo se sve do mora. Krov su nacvođivale pozlačene kupole, a između stupova uokolo palače stajali su mramorni kipovi koji su se doimali kao da su živi. Kroz čista stakla visokih prozora mogli ste vidjeti otmjene sobe sa skupim draperijama, zidnim čilimima i divnim slikama. U sredini najprostranije sobe veliki je vodoskok bacao vodu do staklene krovne kupole, a sunce je kroz staklo obasjavalo vodoskok i prekrasne biljke koje su tu rasle. Sad kad je znala gdje Kraljević živi, mala sirena je često, uvečer ili noću, odlazila onamo. Plivala je bliže nego što se i jedna sestra usudila, uskim kanalom do sjene koju je bacao Kraljevićev mramorni balkon, pa bi tu gledala mladića koji je mislio da je sam na mjesečini. Često bi ga navečer vidjela kako plovi u svom lijepom brodiću na kojemu su vijorile zastave, a svirala je i glazba. Virila je kroz trsku kraj obale. Ako je netko i primijetio kako njezin dugi srebrni veo leprše na povjetarcu, pomislio bi da to labod širi krila. Mnogo puta, kasno noću, čula je kako ribari, dok su u svjetlo baklji bacali mreže, hvale mladoga Kraljevića, a to je bilo drago, jer spasila mu je život dok je polumrtav plutao na valovima. Sjećala se kako mu je glava počivala na njezinim prsima i kako ga je žarko poljubila, no on nije znao ništa o tome, nije ni sanjao da sirena postoji. Ljudska bića bila su joj sve draža i čeznula im se pridružiti. Njihov je svijet bio mnogo prostraniji od njezinoga. Brodovima su mogli ploviti preko oceana, penjali su se na planine visoko iznad oblaka, a njihove zemlje s poljima i šumama doimale su se beskrajne. Željela je doznati mnogo toga, ali sestre joj nisu mogle odgovoriti na takva pitanja, pa ispitivala baku o svemu što je starica znala o gornjemu svijetu, kako je nazivala krajeve na kopnu. Ako se ljudska bića ne utope, žive li vječno, pitala je mala sirena, ili umiru kao i mi u moru? Da, potvrdi stara dama, moraju umrijeti, a životi su im mnogo kraći od naših. Živimo 300 godina, a na kraju se pretvorimo u pjenu na valovima, nemamo čak ni grob ovdje dolje, među voljenima. Duše nam nisu besmrtne, pa za nas nema novoga života. Nalik smo na zeleni šaš, koji kad ga odrežu, nikad više neće biti zelen. Ljudska bića imaju dušu koja vječno živi, čak i kad im se tijela pretvore u prašinu. Duša se zrakom diže do sjajnih zvijezda, kao što mi plivamo na morsku površinu i gledamo gornji svijet, no oni se tako dižu u nepoznate, veličanstvene predjele koje mi nikada nećemo vidjeti. Zašto mi nemamo besmrtnu dušu? Tužno upita mala sirena. Dala bih svih svojih 300 godina da mogu preživjeti samo jedan dan kao ljudsko biće i imati udjela u tom nebeskom svijetu. Ne smiješ razmišljati na taj način, pouči je baka. Mi smo sretniji i ovdje nam je bolje nego njima u gornjemu svijetu. Dakle, umreću pa ću u obliku pjene lutati oceanima, zaključi mala sirena. Više nikada neću čuti valove, ni vidjeti dimno cvijeće ili crveno sunce. Što bih mogla učiniti da dobijem besmrtnu dušu? Ništa, odvrati stara dama. Samo ako bi te neki čovjek volio više nego oca i majku i mislio samo na tebe, a svećenik bi ga uhvatio za desnu ruku i položio u tvoju, pa bi ti mladoženja obećao da će ti vječno biti vjeran, tek tada bi se njegova duša prelila u tebe, a ti bi s njim podijelila ljudsku sreću. Dao bi ti dušu, a ipak bi zadržao svoju. Ali to se nikako ne može dogoditi, jer ono što ovdje smatramo lijepim,
Primjerice, tvoj rep oni bi smatrali ružnim. Više im se sviđaju dva nespretna potpornja što ih nazivaju nogama. Mala sirena pogleda svoj rep i uzdahne. Moramo biti zadovoljni onim što imamo, mudro će baka, pa svojih 300 godina iskoristiti što bolje možemo. Trebali bismo plesati i biti sretni, jer poslije nas čeka dugi san. Hajde da večeras na dvoru priredimo ples. Bio je to veličanstven događaj, kakav se ne vidi nigdje drugdje na svijetu. Zidovi i strop velike plesne dvorane bili su načinjeni od vrlo debelog, ali posve prozirnog stakla. Sa svake strane, umjesto svjetiljki, bilo je poredano nekoliko stotina golemih školjki, crvenih poput ruža i zelenih kao trava, a njihovo je plavkasto plamsanje rasvjetljavalo cijelu sobu. Svjetlo je kroz staklene zidove obasjavalo podmorje kojim su plivale bezbrojne ribe, a ljuske su im se presijavale ljubičastim, srebrnim i zlatnim preljevima. Kroz sredinu plesne dvorane protjecala je široka brza struja, pa su morski ljudi u njoj plesali po taktu svojih milozvučnih pjesama. Ljudska bića nemaju tako lijepe glasove, a mala sirena najljepše je pjevala. Ostali su je pljeskali, pa djevojku na trenutak obuzme radosni drhtaj, jer znala je da ima najviši glas među svim bićima na kopnu i u moru. No misao je ubrzo ponovno skrenuše na gornji svijet. Nje nije mogla zaboraviti zgodnoga kraljevića, a niti je bljedjela njezina tuga što nema besmrtnu dušu, kao što je ima on. Zato se iskrala iz očeve palače, pa je, dok su svi drugi pjevali i plesali, sjedila sama u svom turobnom vrtu. Odozgo je kroz vodu začula zvuk roga. Ondje je, pomisli ona. Plovi daleko izvan mog dohvata, premda ga volim više nego roditelje, uvijek mi je u mislima i svoju bih mu sreću predala u ruke. Nema toga što se ne bih usudila učiniti da zadobijem njegovu ljubav i steknem besmrtnu dušu. Dok moje sestre plešu u palači, otići ću morskoj vještici, iako sam je se uvijek bojala, pa ću je zamoliti da mi pomogne. I tako je mala sirena otišla iz svog vrta i otplivala na drugi kraj uskovjetlena vrtloga gdje je živjela morska vještica. Nikad prije nije prolazila tim putem. To nije raslo cvijeće, a niti morske trave, nije bilo ničega osim pustoga pijeska, sve dok nije došla do zastrašujućeg vrtloga koji se ubijao i okretao poput mlinskoga kotača, a u svoju dubinu uvlačio je sve što je mogao zahvatiti. Da bi došla do mjesta na kojem je stanovala morska vještica, mala sirena morala se odvažiti proći tim uzburkanim vodama. Kad je prošla vrtlog, put ju je vodio preko močvare s vrućim blatom koje je izbacivalo mjehuriće, a morska vještica nazivala je to mjesto svojom tresetnom kaljužom. Iza močvare, duboko u zloslutnoj šumi, stala je vještičina kuća. Drveće i grmlje u šumi bili su ono što zovu polipima. Napola životinje, a napola biljke. Dojmale su se poput zmija koje rastu iz morskoga dna. Grane su bile nalik na duge, sluzave ruke s prstima poput vijugavih crva koji cijelom svojom dužinom nikad nisu mirovali, pa su se omotali, ne popuštajući stisak, oko svega što bi dotakli. Na rubu te šume mala sirena je zastala. Tako se uplašila da je pomislila da će joj srce prestati kucati i gotovo se vratila, no sjetila se kraljevića i svoje čežnje za ljudskom dušom, pa ju je to osnažilo. Skupila je i svezala dugu lepršavu kosu, kako je polipi ne bi zgrabili, a onda je prekrižila ruke, zaronila i poput najbrže ribe pojurila između jezivih grana koje su je nastojale zgrabiti poput vijugavih ruku. Opazila je da mnoge ruke čvrsto drže nešto što su uhvatile. Bijele lobanje utopljenika, brodska kormila i škrinje, kosti kopnenih životinja i bilo je to najstrašnije od svega, malu sirenu koju su grane uhvatile i zadavile. Stigla je do šumske čistine na kojoj su se uvijale goleme jegulje pokazujući grozne bijele trbuhe. Tu je morska vještica sagradila kuću od kosti utopljenika, pa je pred njom sjedila i puštala da joj žaba jede iz usta, kao što se ljudi igraju sa svojim ljubimcima kanarincima.
Zle sluzave jegulje zvala je svojim kokicama i prijevijala ih na velika spužvasta prsa. Znam što hoćeš, zacerekala se. i mislim da si budala, ali ispunit ću ti želju, iako će ti to ispunjenje, lijepa moja kraljevno, donijeti samo jad. Želiš se riješiti ribega repa i umjesto njega dobiti sva stupića kakva imaju ljudi, pa će se onda kraljević zaljubiti u tebe, vjenčat ćete se, a ti ćeš steći besmrtnu dušu, je li tako? Morska se vještica počne tako pakosno smijati da su žaba i jegulje popadali s nje i zakoprcale se u blatu. Došla si u pravi trenutak, nastavi vještica. Da si došla samo dan kasnije, mogla bi ti pomoći tek za godinu dana. Pripremit ću napitak. Sutra ujutro pođi na obalu i popi ga prije nego što izađe sunce, pa će ti se rep rastijepiti na dvoje i skupiti se u udove koje ljudi zovu lijepim nogama. No to će boljeti. Činit će ti se da te probada oštar mač. Svi koji te vide govorit će da si najljubkija djevojka koju znaju, no iako će ti pokreti biti dražesni kao plesačice, svaki će ti korak biti bolan, kao da hodaš po noževima čije oštrice režu do kosti. Želiš li tako patiti? Ako odgovoriš potvrdno, mogu ti pomoći. Da, odrati mala sirena, iako joj je glas drhtao. Misli usredotočila na kraljevića i na nagradu što će je dobiti, besmrtnu dušu. Ne zaboravi, podsjeti je vještica. Kad poprimiš ljudski oblik, više nikada ne možeš biti sirena. Nikad više nećeš moći zaroniti do očeve palače ili otići svojim sestrama. No nećeš steći besmrtnu dušu, ne uspiješ li postići da se kraljević zaljubi u tebe tako da zaboravi roditelje, da misli samo na tebe, te ako vam svećenik ne spoji ruke, proglasivši vas mužem i ženom. Ujutro, pošto se kraljević oženi drugom, srce će ti prepući i postaćeš samo pjena na vodi. Čvrsto sam odlučila, reče mala sirena, blijeda kao smrt. Onda se postavlja pitanje mog honorara, primjeti vještica. Neću to učiniti badava. Imaš najljepši glas od svih morskih ljudi. Mislim da ga kaniš upotrijebiti kako bi očarala kraljevića, no taj glas moraš dati meni. Napitak moraš platiti najdragocijenijim što posjeduješ, jer što se mene tiče, moram proliti krv kako bih napitak učinila učinkovitim poput dvosjekloga mača. Ali ako mi uzmeš glas, požali se mala sirena, što će mi ostati? Ostaće ti ljepota, dražest i oči koje vrlo riječito govore, glasio je odgovor. A to je dovoljno da osvojiš ljudsko srce. Pa, je li te hrabrost napustila? Isplazi jezičak da ti ga odrežem i tako se naplatim, a onda ću ti dati dragocjeni napitak. Neka bude, složi se sirena. Vještica stavi kotao na vatru da pripremi napitak. Čistoća je dobra stvar, primijeti ona, brišući kotao jeguljama koje je vezala u čvor, a onda se zagrebe po prsima tako da je crna kap krvi pala u kotao. Digla se para, puna zastrašujućih oblika. Vještica je u varivo svaki čas bacala po koji grozan sastojak, a kad je mješavina počela ključati, začulo se skvičanje kao da krokodil plače. No gotovi je napitak bio nalik posve čistoj vodi. Evo, usklekne vještica, a onda maloj sireni odreže jezik. Djevojka više nije imala glas, pa nije mogla govoriti niti pjevati. Ako te na povratku budu uznemiravali polipi, pouči je vještica, samo na njih baci kap napitka pa će se raspuknuti. No to nije bilo potrebno. Kad su je polipi ugledali, prestrašeno su se povukli pred blistavom bočicom koja je sireni sjala u ruci kao zvijezda, pa se kraljevna sigurno vratila kroz šumu, močvaru i kroz riku vrtloga.
ugledala je očevu palaču. Svjetla u velikoj plesnoj dvorani bila su pogašena jer su jamačno već svi zaspali. Nije se usudila otići onamo jer izgubila je glas i spremala ih se zauvijek ostaviti. Pomislila je da će od tuge prepući srce. Ušuljala se u vrt i uzela po jedan cvijet s gredica svojih sestara, a onda je svakoj od njih poslala oproštajni poljubac i kroz duboko plavo more otplivala na površinu. Sunce još nije bilo izašlo kad je došla do kraljevićeva dvorca i popela se mramornim stubištem. Mjesec je sjao jasno i bistro. Mala sirena ispije gorko piće koje je palilo grlo, a onda kao da joj je netko u nježno tijelo zario dvosikli mač. Ona je svijestila se od boli. Kad su je dodirnule sunčeve zrake, došla je k sebi. Bol je još bila jaka, no pred njom je stajao mladi kraljević. Crne su mu oči počivale na njoj, pa je oborila pogled i vidjela da je njezin riblji rep nestao, a umjesto njega imala je najljepše i najvitkije noge što bi ih i jedna djevojka mogla poželjeti. No bila je potpuno gola, pa se umotala u svoju dugu, balovitu kosu. Kraljević je upita tko je i kako je dospjela ovamo, no djevojka nije mogla odgovoriti, nego ga je samo gledala milim, tužnim očima. Uzeo ju je za ruku i odveo je u palaču. Kako ju je vještica upozorila, svaki korak bio je bolan, kao da korača po oštrici noža, no smatrala je da je to dobro došla bol. S rukom u mladićevoj ruci činilo joj se da hoda po zraku, a svi koji su je vidjeli bili su očarani dražesnošću njezinih pokreta. Dali su joj haljinu od svile i muslina, a svi su se složili da je najljepša djevojka u palači. No bila je nijema, nije mogla ni govoriti ni pjevati. Došle su lijepe djevojke odjevene u svilu i zlato, te izvele predstavu za kraljevića i njegove roditelje. Jedna od njih pjevala je ljepše od drugih, a kraljević je pljeskao i smiješio joj se. Mala sirena se rastužila, jer znala je da je nekoć mnogo ljepše pjevala. Oh, kad bi samo znao da sam žrtvovala glas kako bih bila s njim, pomislila je. Djevojke su izvele ljubki ples, a kad su završile, mala sirena podigne ruke, stane na vrhove prstiju i s još neviđenom dražesti počne lebdjeti po plesnom podiju. Pokreti su joj bili tako skladni, a oči tako pune osjećaja da su svi bili očarani, a posebno kraljević, koji ju je nazvao svojim malim nahočetom. Nastavila je plesati, iako je se svaki put kad bi joj noga dotaknula pod učinilo da je stala na oštar nož. Kraljević izjavi da ga djevojka nikad ne smije ostaviti, pa su odredili da spava pred njegovim vratima na baršunastom jastuku. Kraljević je za nju dao sašiti dječačku baršunastu odjeću u kojoj će ga pratiti na jahanje. Jahali su kroz mirisne šume u kojima bi im zelene grane okrznule ramena, a u svježem lišću cvrkutale su ptice. S mladićem se penjala na visoke brežuljke, pa iako su svi mogli vidjeti da joj osjetljive noge krvare, ona se samo smijala i slijedila ga. Popevši se, gledali su kako ispod njih plove oblaci poput jata ptica koje se spremaju na put u daleke zemlje. Noću, dok su svi u palači spavali, sirena bi silazila niz mramorne stube i u svježoj vodi hladila noge koje su je pekle, a onda bi razmišljala o sestrama koje borave ondje dolje, u morskim dubinama. Jedne noći su došle držeći se za ruke, a pjevale su vrlo tužnu pjesmu. Mahnula im je, a one su je odmah prepoznale. Ispričale su je kako su svi nesretni zbog njezina odlaska, a poslije toga su je svake noći posjećivale. Jedanput je, daleko na moru, ugledala staru baku, a jednom prilikom i oca, morskoga kralja s krunom na glavi. Pružale su ruke prema njoj, ali nisu se odvažili prići dovoljno blizu da porazgovaraju. Kraljeviću je sirena svaki dan bila sve draža, no volio ju je samo kao dobru dragu djevojku. Nikad nije pomislio da se oženi njome, a morala mu je postati žena ili nikad neće steći besmrtnu dušu. Onoga dana, kad se kraljević oženi drugom, sirena će se rasplinuti i postati morska pjena. Ne voliš li me najviše?
molile su njezine oči kad ju je uzeo u naručje i poljubio je u lijepo čelo. Zbilja si najdrže stvorenje, govorio bi kraljević, jer imaš vrlo dobrostivo srce. Vrlo si odana i podsjećaš me na mladu djevojku koju sam nekoć sreo, a vjerojatno je više nikada neću vidjeti. Bio sam na brodu koji je pretrpio brodolom, pa su me valovi izbacili na obalu blizu samostana u kojem su živjele mnoge djevojke. Najmlađa od njih našla me na obali i spasila mi život. Vidio sam je samo 2 puta i više nikada, ali znam da je jedina koju bih ikad mogao voljeti, a ti si tako nalik na nju da si gotovo zauzela njezino mjesto u mom srcu. Ona spada u samostan, ali tebe je sreća poslala k meni i nikad se nećemo rastati. Ah, ne zna da sam mu upravo ja spasila život, pomisli mala sirena. Ne zna da sam ga ja pronijela kroz valove do samostana, ni da sam čekala u pjeni da vidim hoće li netko doći, pa sam vidjela lijepu djevojku koju voli više od mene. Duboko je uzdahnula, jer nije znala plakati. Ta djevojka spada u samostan, pa nikad neće izaći u svijet, dok sam ja s njim svaki dan. Brinut ću se za njega, voljeti ga i posvetit ću mu svoj život. No ljudi su počeli govoriti da će se mladi kraljević oženiti. Opremao je krasni brod kako bi posjetio zemlju drugoga kralja, ali govorili su: ne ide samo posjete toj zemlji, nego ide vidjeti kraljevnu. Mala sirena je samo zatresla glavom i tajanstveno se nasmiješila, jer mladićeve misli poznavala je bolje od svih drugih. Morat ću otići, reče on. Roditelji navaljuju da pođem, no ne mogu me prisiliti da se oženim tom kraljevnom, makar kako bila lijepa. Ne mogu je voljeti, jer neće me podsjećati na divnu djevojku iz samostana kao što me ti podsjećaš. Ako ikad odaberem nevjestu, to ćeš biti ti, moje tiho nahoće s vrlo riječitim očima. Poljubio ju je u usta, crvena poput ruže, igrao se s njezinom dugom kosom i položio je glavu tako blizu srca da su je obuzeli snovi o ljudskoj sreći i besmrtnoj duši. Ne bojiš li se mora, tiha moja? Upita on dok su stajali na palubi krasnoga broda kojim je trebao otploviti do obližnjega kraljevstva. Upozorio ju je da se more začas može promijeniti iz mirnoga u olujno, a pričao je i o rijetkim ribama o dubinama te o neobičnim prizorima što su ih ondje vidjeli ronioci, a ona se, slušajući njegove priče, samo smiješila, jer bolje od njega znala što se krije ispod valova. U noći obasjanoj mjesečinom, kad su zaspali svi osim kormilara za kormilom, sjedila je na brodskoj ogradi i gledala jasnu vodu. Učinilo je se da vidi očevu palaču. U najvišoj kuli bila je njezina baka sa srebrnom krunom na glavi, a kroz brzu struju gledala je brod što je prolazio nad njom. Onda su na površinu isplivale njezine sestre, koje su je, kršeći ruke, gledale sa zdvojnim izrazima lica. Mahnula im je i nasmiješila se, jer htjela im je pokazati da je dobro. No upravo u tom trenutku izašao je brodski mali, pa su njezine sestre zaronile. Mala sirena vidjela je još samo pjenu na vodi. Sljedećeg jutra brod je uplovio u luku. Crkvena zvona su zvonila, vojnici su pozorno stajali s bajunetama koje su se presijavale, napršale su zastave, a taj dan bio je praznik za cijelo stanovništvo. Kraljevića su pozivali na brojne plesove i zabave, ali kraljevne nije bilo. Govorkalo se da se obrazuje u samostanu i uči se kraljevskom ponašanju. Naposljetku je stigla. Mala sirena je nestrpljivo čekala da procijeni je li kraljevna lijepa, a kad ju je ugledala, morala je priznati da bi među ljudskim bićima bilo teško naći ljepšu djevojku. Koža joj je bila čista i nježna, a ispod dugih crnih trepavica gledale su djetinje plave oči. To si ti, poviče kraljević. Ti si me spasila kad sam polumrtav ležao na obali. Privukao je u naručje, a djevojka je porumenjala. Presretan sam, obrati se on maloj sireni. Ostvarila mi se najveća želja, sve čemu sam se usudio nadati. Tvoje srce je tako iskreno da ćeš sa mnom podijeliti sreću. Djevojka mu poljubi ruku, premda joj se činilo da će joj prepući srce. Njegovo svadbeno jutro donijet će joj smrt.
Od nje neće ostati ništa, osim malo pjene na valovima. Zvonila su sva crkvena zvona, a ulicama su jahali glasnici i objavljivali vjenčanje. Na oltaru u srebrnim svjetiljkama gorjela su rijetka ulja, a svećenici su mahali kadionicama sa zapaljenim tamjanom. Kraljevna i kraljević pružili su jednu drugom ruke, pa ih je svećenik blagoslovio. Odjevena u svilu i zlato, mala sirena držala je skute mladenkine haljine. Njezine uši kao da nisu čule glazbu, niti su oči vidjele sveti obred. Ova će joj noć donijeti smrt, pa je mislila na sve ono što je izgubila. Te su večeri mladenci otišli na brod na kojem su lepršali barijaci i pucali topovi. Na glavnoj palubi postavili su raskošan, grimizno zlatni šator s najmjekšim jastucima na kojima će se mladi par odmarati te mirne svježe noći. Jedra su se nadimala na povjetarcu, a brod je klizio jasnom vodom. Kad je pao mrak, upalili su jarke svjetiljke, a mornari su na palubi plesali živahne brze plesove. Mala sirena se sjetila kako je, kad je prvi put izronila na površinu, gledala upravo takav prizor, a sad se i ona brzo okretala plešući, pa je čas klizila, a čas bi se vinula uvis poput progonjene lastavice. Svi su joj klicali i pljeskali. Nikad prije nije se tako potpuno prepustila plesu. Činilo je se da joj noge režu oštri noževi, ali jedva je osjećala bol, zbog one druge, otvorene rane u srcu. Posljednji put će vidjeti njega, zgodnoga kraljevića zbog kojega se odrekla divnoga glasa, okrenula leđa domu i obitelji, pa je dan za danom podnosila beskrajnu bol. No on sve to uopće nije primjećivao. Danas posljednji put diše isti zrak kao on, gleda duboko more i zvijezdano nebo. Čekala ju je vječna noć, bez misli i snova, jer nije imala dušu, niti joj se mogla nadati. Veselje je trajalo dugo u noć. Mala sirena je plesala i smijala se, a srce joj pritiskala misao o smrti. Onda je kraljević poljubio svoju ljubku nevjestu, ona mu je pomilovala tamne uvijke, pa su se, držeći se za ruke, povukli u veličanstveni šator. Na brodu se sve smirilo i zavladala je tišina, samo još kormilar stajao za kormilom. Mala sirena se bijelim rukama naslonila na brodsku ogradu i zagledala se prema istoku, očekujući prvi ružičasti preljev osvita. Znala je da će prva sunčeva zraka ubiti. Onda je vidjela kako iz vode izranjaju njezine sestre. Lica su im bila blijeda i tužna, a duge sjajne kose više im nisu lepršale na vjetru, jer netko ih je odrezao. Svoje kose smo dali vještici kako bi nam pomogla da te spasimo od smrti. Dala nam je ovaj nož, vidi kako je oštar. Prije nego što izađe sunce, moraš ga zariti kraljeviću u srce, pa kad ti njegova krv potprska noge, one će se opet spojiti u riblji rep i ponovno ćeš postati sirena. Moći ćeš nam se pridružiti i proživjeti svojih 300 godina prije nego što se raspleneš u morsku pjenu. Požuri! Do osvita mora umrijeti, on ili ti. Naša stara baka jadikuje, a sjeda joj je kosa poispadala od tuge, kao što i naša padala pod vještičinim škarama. Ubi kraljevića i vrati nam se, požuri! Ne vidiš li crveni trak na nebu? Za kratko vrijeme izaći će sunca, onda moraš umrijeti. S čudnim, dubokim uzdahom zaronile su pod valove. Mala sirena odmakne grimizni zastor na šatoru i vidje da lijepa nevjesta spava s glavom na kraljevićim prsima. Sirena se sagne i poljubi mladića u čelo, baci pogled prema nebu na kojem se sve jasnije ocrtavalo ružičasto svjetlo osvida, a onda ponovno pogleda kraljevića. U snu je pozvao svoju nevjestu po imenu, jer mislio je samo na nju. Sireni je drhtala ruka s nožem. Bacila je nož daleko u more. Kad je pao u valove, nešto je crvenkasto zasvjetlucalo, kao da su iz vode šiknule crvene kapi krvi. Očima napala zamagljenim u smrti, posljednji put je pogledala kraljevića, a onda se bacila u more osjećajući kako je se tijelo rasplinjuje u pjenu. Sunce je upravo izronilo iz mora, a zrake su mu tako blago i toplo padale na hladnu pjenu da mala sirena nije ni osjetila ruku smrti. Nad sobom je vidjela jarko sunce,
ali i stotine svijetlih, prozirnih bića, a kroz ta je bića mogla vidjeti bijela brodska jedra i ružičaste oblake na nebu. Glasovi su im bili čista glazba, tako milozvučni da ih ljudsko uho nije moglo čuti, kao što ih ni oko nije moglo vidjeti. Nisu imali krila jer bili su lakši od zraka. Mala sirena uvidjela je da je postala nalik na njih, pa je slobodno lebjela nad pjenom. Ko ste vi? Upitala je, jer je opet stekla glas, i to nalik njihovim glasovima, tako izvanzemaljski da ga nikakva glazba ne bi mogla oponašati. Mi smo kćeri zraka, glasio je odgovor. Morska sirena nema besmrtnu dušu, ni ne može je steći ako ne zadobije ljubav smrtnika. Njezina jedina prilika za vječni život ovisi o drugome. Ni mi, kćeri zraka, nemamo besmrtne duše, ali možemo ih steći ako činimo dobra djela. Letimo u vruće krajeve u kojima se u zagušljivu zraku stvaraju epidemije, pa pušemo poput svježeg povjetarca da ih raspršimo, a bolesnicima donosimo ljekoviti miris cvijeća. Ako tijekom 300 godina činimo samo dobro, zadobijemo besmrtne duše i udio u vječnoj sreći čovječanstva. Ti si, jadna mala sireno, čeznula svim srcem, patila si i ustrajala, pa si se uzdigla u svijet zračnih duhova. Poslije 300 godina dobrih djela možeš dobiti besmrtnu dušu. Mala sirena podigne prozirne ruke prema suncu i prvi put prolije suzu. S broda je do nje dopiralo komešanje i živost. Kraljevna i kraljević su je tražili, a onda su tužno gledali pjenu, kao da su nagađali da se bacila u more. Nevidljiva kakva je bila, sirena poljubi nevjestu u čelo, nasmiješi se kraljeviću, a onda se s ostalim kćerima zraka podigne do ružičastog oblaka koji je tuda plovio. Za 300 godina tako ću se uzdići u kraljevstvo nebesko, prošapće ona. Možda čak i prije, pretpostavi jedna od kćeri zraka. Nevidljive ulazimo u ljudske domove u kojima ima djece. Kad nađemo dobro dijete koje usrećuje roditelje i uzvraća im ljubav, radosno se smiješimo, pa nam se od onih 300 godina oduzme godina dana. Ali ako vidimo nevaljalo, neposlušno dijete, tužne smo, pa lijemo suze, a svaka suza dodaje po jedan dan razdoblju naše kušnje.